dobrodošli u emisiju Na dnevnoj bazi. Evo, uspjela sam se napokon sastati sa svojim sugovornicima. Bilo je tu i natjecanja, bilo je i privatnih obaveza i posao. A razgovarat ćemo danas o pticama, o uzgoju ptica, o natjecanjima koje oni posjećuju. Već smo imali jednom priliku razgovarati s njima, ali ne u ovom formatu. Razgovarat ćemo također i o Udruzi za zaštitu i uzgoju ptica Dubrovnika. Moji sugovornici su Andrej Greguš, predsjednik udruge, i Ivo Žeravica, član upravnog odbora. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, u 12. mjesecu, kao što sam nešto slično u najavi rekla, imali smo priliku razgovarati. Od 12. mjeseca smo se nekako hitali da se napokon vidimo, da porazgovaramo malo šire o ovoj temi. Evo, od 12. mjeseca što se sve promijenilo? Vjerujem, puno toga. Pa jeste, evo, od 12. mjeseca do danas sudjelovali smo na svjetskom ornitološkom prvenstvu koje se održalo u prvom mjesecu u Napulju u Italiji. Sudjelovalo je 4 izlagača iz Dubrovačke udruge i ostvarili smo odličan rezultat. Dobili smo 8 medalja ukupno. Dakle, Ivo Žeravica je 2 medalje osvojio, srebro i broncu. Branimir Sentić jednu zlatnu medalju i ja 5 medalja, 3 zlatne i 2 srebrne. Kako se boduje? Kako to sve izgleda na tim izložbama? Dakle, ornitološki suci, među kojima sam i ja, ali nisam na izložbi u Napolju ocjenjivao, već sam se natjecao sa svojim pticama, postoje kriteriji i standardi za pojedine vrste ptica. Prema tim standardima se boduje, dakle, gleda se perje, držanje, dužina i oblik, boja. E sad imamo oko 300 različitih vrsta ptica, tako da svaka od tih ima svoje propisane standarde i ona koja je najbliža tom nekom idealnom standardu, ona je pobjednica u svojoj grupi. Ovako sad to i ne para baš jednostavno. Treba se, nije to samo nahraniti ptičicu, pomilovati, tu je puno, puno veća briga. Ivo, možeš nam malo ti više reći o samoj brizi? Prvo pozdrav tebi i vašim gledateljima. Hvala. Pa upravo tako. Mislim da kroz cijelu godinu moramo biti oko njih u zimskom periodu najviše. Znači, po meni, mislim u zimskom periodu da to vrijeme moramo iskoristiti da ih pripremimo za sezonu koja dolazi. A tu je sezona parenja koja je svima nama najbitnija u godini, jer tu, znači, dobivamo mlade ptice s kojim idemo na razna natjecanja. Tako u zimskom periodu dosta organskih, znači, biljaka različitih, ono što sve iz prirode možemo dati njima, što mogu konzumirati. Ja ih gledam tokom zime naučiti, tako kad dođe vrijeme parenja, onda su već naviknuti na te biljke iz okoline i jednostavno na tom organskom bolje. Bolji rezultati su u biti na kraju svega. Ptice imaju prirodnu boju i što se mene osobno tiče, ja sve uzgajam u vanjskom uzgoju. Znači, nema svjetla, nema ništa, čekam priroda da učini svoje, ne žurim niđe. Tako da tokom cijelog ljeta imam posla. Kojim biljkama je riječ i što se dogodi ukoliko možda određenu vrstu ptice ne hranimo sa sjemenkama ili određenom hranom koju bi ona trebala jesti? Pa 90% ptica je sjemenska hrana, znači koju kupujemo u raznih dobavljača. Sjemenska hrana je ta koja je najpresudnija za njih. Ali što se tiče baš uzgoja mladih ptica i pripreme uzgoja, onda je tu najbitnije što se reče viagru neku iz prirode izvući i dati na meni, što se reče. Tako što ja radim sa cikorijom, ili što mi rečemo u Dubrovniku čevček, to ja zovem kao ta neka ptičja viagra i kad njega nema u okolini, već mi je teško jer nekad dođu u periodu da ga nema, ali evo ovu godinu u ljetnom baš periodu ga nije bilo, bilo je baš neizvjesno, pa sam onda nadomještao sa drugim stvarima, tipa graškom i tako dalje, a inače imam poljoprivredom se bavim i suncokredim, uvijek organski radim. I ove godine ću grašak također raditi jer skup sport. Koje ptice uzgajaš?
Ja uzgajam ptice faune Europe, znači divlje ptice, zabranjene ptice pjevice, znači imam licencu od ministarstva i dozvolu za uzgoj, naravno, i uvijek sam volio stagline po dubrovački ili češljugare hrvatski, jeli, i verdune dubrovački ili što se reče zelenduri hrvatski. Te su mi ptice, dok sam bio mali, vazda bile dragi u prirodi. I kad sam vidio da se počeli uzgajati u ovim umjetnim uvjetima, bacio sam se na posao i imam 60-ak sigurno ptica i evo, imam lijepe rezultate. Jedan od težih sportova što se tiče ptičarskog dijela, jer eto, to je prirodna ptica koja živi u našem okolišu, eto, uzgajamo je mi ptičari u nekim uvjetima što za nju su skroz čudni, da. Prije nego što pitam Andreja, htjela bih te još samo pitati, nastavnik si u turističkoj školi, često putuješ, kako sve stižeš, sve te obaveze? Dobro pitanje, evo sad ću se hvaliti čači i ženi, jer bez njih dvoje to ne bi bilo izvedivo. To ne bi bilo izvedivo jer dok oni dvoje to odradu i radu, mogu neđe poći, ali da njih nema, evo zna kolega, mi smo uvijek što se tiče putovanja, iscjepkani, jer ne možemo njih ostaviti niti 24 sata bez nadzora. Andrej, koje ti ptice uzgajaš? Ja uzgajam kanarince, kanarince boje. Tu je nešto, ajmo reći, jednostavnija situacija što se tiče samoga uzgoja. Pretežito se daje sjemenska hrana i nekakve zamjenske hrane na bazi jaja. Tako da u tom dijelu mi je lakše nego ivu. A što se tiče same pripreme tih ptica za izložbe, taj proces počinje negdje krajem kolovoza na način da biramo primjerke koji su najbliži tom nekom standardu koji je propisan i njih odvajamo u posebne gajbe, izložbene kaveze koji su propisani, dimenzije su propisane od strane Svjetske ornitološke organizacije i zapravo u njima oni borave taj period sve do izložbi gdje se zapravo neki način treniraju da se prilagode takvom kavezu i takvim dimenzijama. Uz to potrebno je svakodnevno kupanje, da li im ponuditi ovaj, da se sami kupaju ili imamo mi te neke naše šampone s kojima ih uređujemo prije samih izložbi, tako da evo, to je nekakav postupak koji traje, što Ivo kaže, cijele godine i stvarno nema baš perioda gdje bi mi mogli tu reći da malo odmorimo od njih. Evo isto oko zadnjega pitanja, sve poslovne obaveze, kako stigneš sa ptičicama? Da, sve teže i teže, budući sam odvjetnik i stečajni upravitelj, tako da dosta zahtjevna profesija, ali evo još uvijek to uspijevam nekako uz pomoć i prijatelja i rodbine, tako da evo tu stranu hobija pokušavam i dalje zadržati na nekoj višoj razini. Hvala na odgovorima. Vratit ćemo se brzo razgovoru. Idemo kratko na jedan reklamni blok. Ponovno smo s vama u emisiji na dnevnoj bazi. Razgovaramo sa Ivom Žeravicom i Andrejom Gregušem iz Udruge za zaštitu i uzgoj ptica Dubrovnik. Razgovaramo i o izložbama i natjecanjima jer oni, njihov hobi jest uzgoj ptica. Evo u drugom dijelu emisije htjela bih vas pitati kako je uopće započela ta ljubav prema pticama, a onda prema uzgoju ptica. Pa evo, koji god hoće prvi. Pa evo, ja od malih noga sam uz ptice, jer u mene čača je isto od malih noga uz ptice. Tako da smo mi u tradiciji imamo te ptice i pjesma ptica je u nas normalna. Pjesma ptica je, od kad znam za sebe, iz prekuće i dan danas držim pjevajuće te ptice, trudim se da ih uzgojim sam i dan danas pjevaju i kad ih pomaknem u ljetnom periodu, svi se pitaju, fali nešto, a one fali u biti njihov pjev. A on je uzgajao više ove naše kanarince, stagline. Uzgajao je stagline jedno vrijeme, ali nije mu to išlo. Nije mu išlo više, ovako kupovao ptice i držao ih za svoje guste, ali sam uvijek uz ptice bio. Tako da sam ja uz njega bio i onda su me iz udruge bili zvali, bili se prihvatio. Malo nešto ozbiljne i ja sam
prihvatio njihove uvjete, što, kako da postanem član, da će me oni pogurati dalje i tako. Zahvalan sam dan danas na tom predsjedniku. Od prvog dana su bili potpora mi i u svemu i stariji članovi, također Lukša Pavlović, moj mentor, dosta me pomogu u pričama o pticama, dubini nekoj što možda ne možeš pročitati iz knjiga, iz interneta. Malo pomalo, sa pravim pticama, je došlo do rezultata, da. Andrej? Kod mene je isto priča, samo je dosta duže ide u korijene u mojoj obitelji. Dakle, moj pokojni nono se također kao hobijem jeli, bavio uzgojem ptica. I on uz Filipa Nena Ruščića je prvi osvajač medalje za Dubrovačku udrugu koja je osnovana 79. A i njegov nono, dakle Nikola Dileo, to je moj tako daljni predak, bio je prvi uzgajivač kanarinaca za kojega znamo. Negdje 1902. godine je evidentirano da je uzgajao žute kapičare kanarince. Te ih je nabavljao preko pomoraca tadašnjih koji su to dovozili iz Španjolske i raznih krajeva Europe. Tako da je to baš duga, duga tradicija. Tako je duga tradicija i nadam se će se tradicija i nastaviti. Je li ovo skup hobi? I je li zahtjevan hobi? Ima li odricanja u ovom hobiju? Pa za svaki rezultat i za svaki hobi trebaju uvjeti. A što se tiče našeg hobija, uvjeti su kavezi koji tvornički se radu ili su neke ogromne voljere što neizmjerno košta i neizmjerno teže je meštre naći nego platiti. I sve ideje koje imamo u glavama moramo realizirati više manje sami i to je još teže od tega svega. A financijski, samo hrana godišnje i nabava novih ptica, plaćanje putovanja, plaćanje kaveznina, to će bolje Andrej znati, znači, bolje da vam ne govorim. Evo, Andrej, vjerujem da ćeš njega malo nadopuniti. Ja sam isto htjela pitati, naravno, kad se ide na natjecanje, nije to dan, dva, ostane se i duže dana. Tako je. Kad su natjecanja unutar Hrvatske, to još nekako ili financira udruga ako nastupamo zajednički kao udruga, ali već ako nastupamo kao pojedinci na nekakvim međunarodnim izložbama, što je u našem konkretnom slučaju, tada sami financiramo te odlaske. Sedam dana treba poći u Italiju, treba splatiti smještaj, treba tamo biti tih sedam dana. Uz to, naravno, na svakoj izložbi organizator propisuje kavezninu i visinu te kaveznine. Dakle, za svaku pticu koju prijavimo na to natjecanje plaćamo određeni iznos. Tako da sve to skupa se skupi uz one svakodnevne troškove na hranu, vitamine, lijekove, preglede ptica, nove kaveze koje nabavljamo, novi uzgojni materijal, tako da vam reći, ako se uzgaja na ovako nekom višem nivou, onda je to, da, skuplji hobi i iziskuje i vrijeme i novac. Ja. Ali ljubav je tako prevladava. Naravno, evo, spomenuli smo kratko, Andrej je kratko spomenuo da je Udruga za zaštitu i uzgoj ptica Dubrovnik osnovna 79. Ako sam dobro brala godinu. Evo, možete li nam malo, evo Andrej predsjednik, si malo više udezi? 1979. je osnovana Udruga za zaštitu i uzgoj ptica Dubrovnik. Od tada pa do danas djeluje aktivno i ostvarujemo zapažene rezultate na području ornitologije. Danas imamo nekih 40-ak članova, dakle to su sve registrirani uzgajivači koji aktivno naručuju prstene, uzgajaju, natječu se sad da li nekim lokalnim izložbama pa sve do svjetske, svak se nađe u nekakvom svom rangu natjecanja, tako da dosta smo aktivni, financiramo se od nekakvih donatora koji nas prate ili iz proračuna grada Dubrovnika za određene programe koje imamo. Svake godine organiziramo prvenstvo Dubrovnika, našu izložbu klubsku koja se prošle godine 22. u 11. mjesecu održala u Župi Dubrovačkoj u sportskoj dvorani škole. Tako da, evo, funkcioniramo, družimo se, putujemo zajedno. Mislim da je to bit svega.
Tako je. A ima li mladih naraštaja, ako mlađih od vas, da su možda zainteresirani za vaš hobi, za uzgoj ptica? Pa evo, mislim da sam ja godinama i dalje najmlađi u udruzi, ali ima nas ovako, ajmo reći, 30-40 godina, ima nas desetak koji zapravo to za sad guramo, potežemo, ima i starijih članova koji su s nama još uvijek osnivači, Ivica Stjepović, Česa Čustović, Filip Neno Ruščić i Jaco Matić. I oni su još uvijek aktivni, ako su 40 godina i više u članovi udruge. Tako da ima nešto starijih, nešto nas, malo mlađih, tako da spojili smo se i funkcioniramo dobro. Moram pitati, dogodi li se ikad neki nesretni slučaj da neka ptičica obolje od neke bolesti, u biti od čega one najčešće oboljevaju? Vjerujem da svaka vrsta ptice ima možda neku svoju bolest, evo tako da se izrazim. Evo Andrej, pa, tvoje... Da, ima. Ove ptice su dosta osjetljivije. To su ptice koje su, vamo reći, iz divljine, ali su uzgojene u kućanskim uvjetima i uvijek su teže za uzgoj i osjetljivije su na razne bolesti kao što su kokcidioza, koja je najčešća bolest u tih ptica, dok kanarinci koje ja držim su dosta otporniji, tako da nema nekih posebnih bojazni da će sad doći nekakva bolest i da će, što se kaže, pokositi. Ali naravno mi to sve držimo pod kontroliranim uvjetima, kontroliramo zdravlje ptica u suradnji sa veterinarskim fakultetom, tako da nismo imali za sad nekih većih ovako problema. Ako se sve drži po nekakvim propisima, pravilima i ako se to održava, higijena, tako da ne bi trebalo biti problema. Evo sad je sezona parenja. Kako to sve, malo nam objasnite. Ja samo znam sezona parenja, ali ne znam kako to sve funkcionira, kako pomožete li vi ptičicama, kako to ide? Pa u mene osobno, ja i držim u vanka, znači tokom cijele godine. Uopće ne unosim u toplo ni unutra, znači svi vanjski uvjeti su tokom cijele godine. Uvijek ih gledam da držim ih u jatu, znači imam velike, velike voljere, gdje su u jatu, gdje su bezbrižni, gdje imaju sve uvjete za druženje, tako reći. A kad dođe vrijeme, proljeće je vrijeme, evo već kod Svetog Vlaha se već gledaju koja bi mogla biti kombinacija, koga bi kogo mogao biti staviti par, kuda ćemo u sljedeću sezonu krenu, jer uvijek tražiš nešto novo, ono se već si sprovo vidio ili imaš drugu soluciju da imaš dvije, tri linije i onda znači samo širiš taj, širiš da ne bi došlo do međusobnog kontakta između nekih srodnika. Znači uvijek ideš jednom linijom, drugom linijom, onda kasnije spojim, onda dobijam tek mlade od te dvije linije. Tako većinom to radim. Da jednostavno genetika je jača, bolja i izdržljivija. Što se tiče lijekova, ja ne konzumiram nikakve lijekove, nikakve vitamine. Želim dokazati da se može ptica uzgajati samo sa organskim, ali da moraš ponuditi ono što je u prirodi, jel, genetski predodređeno za nju. Andrej? Pa ja isto tako, dakle, priprema počinje negdje u veljači. Kanarinci obično se smatra da je vrijeme da je spojim parove negdje kad imaju 14 sati dnevne svjetlosti. Sad, da li je to prirodna svjetlost ili je to ovako umjetna, temperatura pod kojima oni ulaze u reproduktivnu sezonu jest nekih 17 do 18 stupnjeva i nešto bogatija hrana proteinima, bjelančevinama, tako da mi obično to počinjemo sad, evo treći mjesec počinjemo spajati parove i 15 dana otprilike dok se oni spoje, dok snesu prvo jaje. Kanarinci leže 13 dana do 15 na jajima. Tada se izležu prvi mladi i hrani ih nekih 22 do 24 dana kad se već ptice mogu odvojiti, samostalne su za život. Spominjali smo na početku emisije natjecanja, ali evo sam vas pitala, evo otprilike način i pripreme za natjecanje, koliko se prije natjecanja potrebno početi priprema ptice za izložbu? Pa već intenzivno, već u 9. mjesecu, ako planiramo ići na izložbu krajem 11. mjeseca. Dakle, puna 2 mjeseca bi trebala intenzivna biti ta priprema.
kada ih odvajamo u ove posebne kaveze, kada ih treniramo na razne načine da pokušamo dobiti taj idealan kut držanja, to perje koje mora biti priljubljeno uz tijelo, mora biti što čišće, evo ja konkretno držim i te bijele kanarince koji su jako osjetljivi što se tiče toga i trebali bi biti što bijeliji. Tako da imaju posebni šamponi kojima ih perem da budu pred izložbu, da pokažu tu svoju bjelinu. Tako da na taj način moramo očuvati svako pero, koje god pero pukne ili otpadne, ona otpada za izložbu, tako da treba imati rezervne neke kandidate uz to. Tako da je dosta zahtjevno, ali ako se ima dobar uzgojni materijal, onda to ide bez problema. S koliko ptica idete na izložbu? Evo, ja sam sad zadnji na svjetskom, sam išao sa 11 ptica, ali evo, možda će gledati na biti zanimljivo, ja sam išao iz dvije kolekcije. Znači, kolekcija, jedna nagrada, ali 4 ptice. Znači, 4 ptice moraju biti similar jedna prema drugom, moraju biti što približnije isto, je li tako, predsjedniče? I znači, da moraju biti i ocjenjene ocjenom koja je skupno isto, približno ista. Znači, i zbroj svih utječe na nagradu. Tako sam ove godine slovo na svjetsko dvije kolekcije Verduna, smeđih i ahvatnih, i tu se dobije bolja ocjena, jel tako, da, kad idu te kolekcije. Ja moram pitati, u Italiji je bilo zadnje natjecanje, ako se ne varam, sad u prvom mjesecu. Svjetsko prvenstvo. 21. prvog, 20. Tako, negdje sam upamtila datum. Pa kako je putovati s 11 ptica? Moram to pitati. Pa, u ovom slučaju je bio organizirani prijevoz. Dakle, mi smo ptice dovezli do Rijeke, to je Ivo odradio. I u Rijeci smo skupili sve ptice iz Hrvatske i one su išle okolo posebnim kombijem i posebnim tim transport boksovima do Napulja. Nakon toga je bilo ocjenjivanje koje je trajalo 3 dana. Te je izložba bila otvorena za posjetu, pa smo išli onda u posjetu sve okolo autom da vidimo kako su nam te ptice prošle. Tako da, eto, to je neki način, ali što se njih tiče samih i njihovog transporta nije nekakav problem, jer imaju te posebne transport boksove gdje imaju i hranu i vodu, tako da one miruju tu i sretno stignu na odredište. A i mi se trudimo da ih pripremimo doma, to se ulazi ona 2 mjeseca pred perioda, pred natjecanje, znači da se stabilizira, da je što više u kontaktu s čovjekom. On meni vozda reče, kakve su ove tvoje tice, znači kako ih ja gledam, ona mene gleda. Ja govorim na to, ti što ja vozda njih gledam, i onda se vozda gledam. I tako, treba dosta bi s njima, to ti hoću reći, evo cijelo ljeto, pored svih obaveza, 3 ure debele moram provesti s njim. Nije to ni malo svaki dan. 3 ure. Dogodi li se u transportu možda da se neka ptičica ozlijedi, da otpadne pero, pa da onda nije moguće da prisustuje izložbi? Evo, meni sad na zadnjem državnom, bio sam na poslovnom putovanju i oni su mi organizirali cijeli transfer i udruga mi se tu iziđe u susret. I kolegi, dok je vadio pticu, kolegi, pobjegla mu je ptica niz ruku, hvatali su je cijelu noć u dvorani, kaže, veće dvorane nisam vidio u životu. I nisu mogli uopće uhititi, jednog ujutro je došla jedna ptica izbezumljena i nije ušla ni u nagrade, ni ništa, već ona bila pod stresom. Hoću reći koliko je to stresno za ptice, a i u transportu se dogodilo da su mi dvije ptice, ona, jednostavno bacu perje, znači nisu bile spremne. Ja se ispričavam što sam se smijala, onako malo je smiješna, znam da je vama stresna situacija, ali ovako i za nasmijat se i to kad si rekao nije znao kolika je dvorana, dok zapravo nije morao nešto loviti po njoj. Još bih vas za kraj pitala, ovo sad je završilo u prvom mjesecu natjecanje, to jest izložba, sad je sezona parenja, koji je sljedeći korak nakon sezone? Nakon sezone slijedi ljetni period kada ptice mijenjaju perje. Tu smo, mogu reći, najnekako slobodniji što se nas tiče, ali onda već u 9. mjesecu kreće ova priprema o kojoj smo govorili i mi u 9. mjesecu već napravimo kao udruga nekakav program gdje ćemo sve sudjelovati, koje ćemo izložbe skupno posjetiti. Onda svatko od nas osobno određuje gdje će još uz te izložbe ići na natjecanja, tako da to je u biti period od 10. mjeseca do 1. mjeseca gdje smo mi najaktivniji.
I planiramo, evo, ove godine imamo u planu ponovno na najveću međunarodnu ornitološku izložbu koja će se održati u Modeni. Ona će biti održana u 11. mjesecu. Tradicionalno. To je tradicionalno, ovo je 84. put po redu. Tu bude na izložbi nekih oko 100 do 150 tisuća ptica. Dakle, to je jedan od najvećih sajmova. Posjeti jako veliki broj uzgajivača iz cijele Europe i svijeta. Tako da ćemo tu se natjecati i imamo u planu organizirati klubsku izložbu Dubrovnik, također sudjelovati na državnom ornitološkom prvenstvu te na svjetskom prvenstvu koje je u prvom mjesecu 24. godine, a ono će se održati u Madridu u Španjolskoj. Evo, to su neki planovi koji nas čekaju, tako da prvo trebamo odraditi uzgojnu sezonu, pa onda vidjeti što smo imamo materijal. Da, da. Ali nema stajanja. Ne. Nema nikada. Malo sad dok promijene perje, ali vraća se sve na staro punom parom. Hvala vam puno što ste došli, što ste gostovali. Evo, do sljedećeg puta, do sljedećeg natjecanja, pa vjerujem da ćemo onda opet sjesti i popričati. I što reći, svim sretno vam želim što manje bolesti kod ptičica, da budu što zdravije, što ljepše perje i puno uspjeha na natjecanjima. Hvala vam na pozivu. Hvala. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju Na dnevnoj bazi. Ostanite uz program Libertas televizije. Lijep pozdrav. We'll be right back.